Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, profesor dr. Ivo Josipović, poštovani kolegice i kolege, studenti, dragi izvanici, veliko nam je zadovoljstvo koje izražavam ispred dvije ustanove koje dijele ove jordanovačke prostore, ispred Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta i ispred Filozofskog fakulteta Družbe i Sove, da je danas među nama predsjednik Republike Hrvatske dr. Ivo Josipović, da je u svom redu i rasporedu odvojio vrijeme i posvetio ga našim studentima i našim suradnicima i svim našim dragim gostima. Mi smo s time počašćeni i to je, to razumijemo kao veliko priznanje za nas kao relativno mladu visokoškolsku ustanovu u hrvatskom akademskom prostoru koja ove godine bilježi svoju 10. godišnjicu postojanja i približno 15. godina od pravnog početka utemeljenja ove škole. U godinama koje su ispred nas, kad će Hrvatska biti dio velikog evropskog prostora, jedino kvaliteta naših sveučilišta i naših škola može mlade ljude zadržati u Hrvatskoj, jer će izazovi studiranja širom Europe biti tako lako dohvatljivi. I drugo, da naše škole svojom kvalitetom, zanimljivošću i pozitivnim imidžem kojega cijela Hrvatska ima, mogu i u stanju su privući studente iz Europe i svijeta. To je naša vizija i naša ideja kako vidimo i razvoj škole u budućnosti, znači da se razvija ne samo kao vodeća hrvatska škola u području ekonomskog obrazovanja, što imamo danas i međunarodne potvrde, već da se razvijamo i kao škola evropske prepoznatljive razine i kvalitete ekonomskog obrazovanja. Dakle, suradnja sa svakim, ali i spremnost da se takmičimo sa najboljima i da se družimo sa najboljima. U tom smislu, drago nam je, ponavljam da ste danas odvojili vrijeme i da ste sa nama i rado vas pozdravljam ispred svih naših studenata, ispred mojih suradnika, ispred prijatelja škole koji su danas ovdje sa nama. Poštovani gospodo dekani, gospođe i gospodo profesori i profesorice, studentice i studenti, zaista mi je čast i zadovoljstvo da sam ovdje danas s vama. Govorit ću vam o hrvatskoj vanjskoj politici, to je jedna tema o kojoj sam nedavno govorio i na jednom vama konkurentnom visokom učilištu, ali evo, mi profesor imamo tu privilegiju da možemo više puta govoriti o istoj stvari, da sam toga imam i slušala vaše to svoje prezentacije i onda nam je lakše. Zašto baš o vanjskoj politici? Zato podsjetit ću vas što Ustav Republike Hrvatske, govorit ću o najvažnijim stvarima, predsjedniku Republike stavlja u nadležnost tri velike važne stvari. Jedna je briga i vođenje, suvođenje s vladom u obrani nacionalne sigurnosti, u okviru toga predsjednik i vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Drugo, predsjednik Republike je sukreator vanjske politike. I treće, to je jedna nadležnost koja često ljuti vlade, predsjednik, kaže Ustav, usklađuje da državnih tijela brine se o cjelovitosti, tako u cjelovitosti politike. Odlazimo u Turbo Limač i kupujemo Lego kocku. Šta je u Lego kockama? Mapa. I onda slažete kuću, dvorac, slažete ne znam, vlak ili bilo što drugo. Ali naše reforme vrlo često u visokom obrazovanju izgledaju tako da ulazimo u istu imač, kupujemo veliku vreću Lego kocki bez nacrta, bacamo Lego kocke u zrak i čekamo da vidimo šta će pasti. Prije pisanja bilo kakvog novog zakona, mi sebi moramo odgovoriti na 10, 20 ili 25 temeljnih pitanja. Moramo se odgovoriti, neka od njih samo iznijeti, što mislimo pri tome kad kažemo da je obrazovanje jako dobro. Što mislimo kad kažemo da za sve ili za dio studenata želimo besplatni studij.
otvoreni školski. Što mislimo na to kad kažemo da imamo privatni i javni sektor? Što podrazumijevamo po tim kad kažemo da želimo autonomno sveučilište? Da li je sukladno time da ga tretiramo i produktnije kao upravni akt? Ili je to nešto što podliježe onda više, nećemo smo nekad zvali samoupravno? Koliko uopće država ima para da financira sustav i za koliko studenata po kojoj vrsti studija može sebi dozvoliti sebi i svojim građankama i građanima ono što zovemo besplatni studij. I što uopće oko obuhvaća tako? I još ću spomenuti samo jedno temeljno pitanje. To je da li je naš obrazovni sustav u ikakvoj vezi sa tržištem rada? Mislim da je ta veza danas vrlo klimava, slaba i nevidljiva. Danas, kad naši, kako ih od mine zovemo, bakalari izađu sa svog studija, praktično nemaju mjesta na tržištu. Poraz sustava se vidio kada su pred 3 godine, koliko, kad je izašla prva generacija bakalara, ministar i rektor s ponosom rekli, bili su na jednom od učiteljskih tehničkih studija, svi naši studenti nastavljaju na magistarski studij. To je poraz Bolonje. To je priznanje da mi ljude sa titulom Reusa, teško da će govoriti, da nismo dali prilike, da nismo ispunili ovu ideju koja je bila ne produženje studija sa 4 na 5 godina, nego skraćenje sa 4 na 3, da bi ljudi prije ušli na tržište rada i da bi neki od njih koji zato imaju predispozicije se vratili na magistarski i ostalo dobro. Mi to naprosto nismo stvarili, nama se cijela reforma umjesto na skraćenje studije, na brže ulaženje mladih ljudi na tržište rada, pretvorila upravo u propast. I mi o tome naprosto u idućem ciklusu, a ja sam u svojoj nastavničkoj karijeri prošao svakih par godina novi ciklus reformi i mijenjanja obrazovnog sustava, naprosto o tome moramo konačno početi misliti. Evo, to bi bilo u načelu ono najvažnije što sam htio reći o hrvatskoj vanjskoj politici. Još jednom za kraj, istaći ću, hrvatska vanjska politika je u interakciji sa unutarnjom politikom. Hrvatska vanjska politika, bez obzira na promjenu boje vlade, je u kontinuitetu. Imamo i dalje najvažniji dokumentak integracijskog procesa, regionalnu politiku. Ta dva faktora su nam novi kotač zamašnjak u transformaciji Hrvatske iz male države u malu silu. I treće, otvaramo se u stalno partnerstvo prema Sjedinjenim Državama, novim zemljama, posebno onima kojima možemo intenzivirati gospodarstvo. Hvala vam.